Dion Dreno Beljo prošle sezone zabio 38 golova u svim natjecanjima. Osvojio je prvenstvo i kup s Dinamom, bio najproduktivniji hrvatski napadač, a za reprezentaciju nije odigrao niti jednu minutu. I bitno je da odmah kažem, navijam za Dinamo. Normalno da sam na Beljinoj strani i neću se praviti da nisam, ali probat ću biti što objektivniji jer postoje sasvim normalni razlozi zašto možda nije morao biti među 26 igrača za svjetsko prvenstvo. Budimir je zabijao u La Ligi, Matanović u Bundesligi, a Musa je odlično krenuo u MLS-u. Ali kad pogledate cijelu priču, najveći problem možda uopće nije to što je Beljo ostao doma, već je problem način na koji je Dalić došao do te odluke. Je li Beljo stvarno morao biti na svjetskom prvenstvu i je li Hrvatskoj baš falio takav napadač? Kad danas pogledamo Beljinu sezonu u Dinamu, lako je zaboraviti da je samo godinu ili dvije ranije njegova karijera izgledala dosta loše. U Osijeku je bio jedan od najvećih talenata hrvatskog nogometa. Visok je 195, jak je u duelu, zna zadržati loptu i za tolikog napadača stvarno ima jako dobru tehniku. Zato je relativno mlad otišao u Njemačku, u Augsburg. Samo što se tamo nije baš snašao. Nije redovito igrao, često je bio i na klupi i u 2 sezone zabio je oko 5 golova. To ne možemo jednostavno sakriti. Kardalić kaže da Beljo ranije nije oduševio u jačoj ligi, postoji razlog zašto to govori. Nakon toga otišao je na posudbu u Rapid Beč i tamo se polako počeo vraćati. Konačno je ponovno redovno igrao u austrijskoj ligi, zabijao i izgledao kao napadač koji vjeruje sam sebi. A onda je u ljeto 2025. došao u Dinamo. Tu je potpuno eksplodirao. U 47 utakmica zabio je 38 golova i dodao 6 asistencija. U HNL-u zabio je 31 gol, u Europa ligi 5, a ostatak u kupu. Dinamo je osvojio duplu krunu, a Beljo je praktički cijelu sezonu zabijao kao na traci. Naravno, 8 golova bilo je iz penala, to odmah treba reći jer nema smisla uljepšavati brojke samo zato što nam se igrač sviđa. Ali čak i kad maknete penale, ostajemo oko 30 golova u svim natjecanjima. Znači nije zabio 15 penala pa smo odjednom od njega napravili svjetsku klasu. Zabijao je iz igre, glavom, lijevom nogom, iz blizine, iz težih pozicija, a i u Europi. Beljo nije posebno brz, neće uzeti loptu na centru i pobjeći cijeloj obrani. Utakmicama u kojima Hrvatska mora igrati na kontre možda postoje bolji izbori, ali u 16-tercu je po meni najopasniji. Može zadržati loptu, dobiti skok i zabiti iz nekih polu šansi. Pogotovo protiv ekipe koja se zatvori i ostavi malo prostora. Takav napadač može biti jako koristan. Znači ne pričamo o savršenom napadaču bez mana. Pričamo o igraču koji je pronašao klub i način igre kojemu odgovaraju te odigrao uvjerljivo najbolju sezonu svoje karijere. Ali odlična sezona u Dinamu sama po sebi još ne znači da automatski moraš biti ispred napadača koji igraju u jačim ligama. Ako gledamo samo broj golova, rasprave praktički nema. Beljo je zabio više od svih napadača koji su otišli na svjetsko prvenstvo. Ali nije isto zabiti gol u HNL-u i u La Ligi, to si moramo svi priznati. Ante Budimir zabio je 17 golova u Španjolskoj i to s 35 godina. Godinama je važan igrač Osasune, dobro se uklopio u repku i već je puno puta pokazao da može pomoći kad utakmica postane teška. Zato nema smisla tvrditi da je Beljo morao ići umjesto Budimira. Budimir je svoje mjesto zaslužio i realno je bio prvi hrvatski napadač. Igor Matanović zabio je 11 golova u Bundesligi. Ni to nije loša sezona. Igrao je protiv jačih obrana iz tjedan u tjedan i bio najbolji strelac svog kluba. Još uz to igrao je finale Europske lige. A onda dolazimo do Petra Muse. Musa je zabio 12 golova u prvih 13 utakmica MLS sezone. Po golovima bez penala na 90 minuta čak je imao i bolju brojku od Belje. To zvuči odlično, ali ajde nemojmo se praviti da je MLS nekakav dokaz vrhunskog europskog nogometa. To je puno slabija i otvorenija liga. Obrane često ostavljaju puno prostora, toliko se ne trči, utakmice su razvučene i napadači lakše dolaze u čiste šanse nego u ozbiljnim europskim ligama. Uz to pričamo o samo 13 utakmica. Beljo je cijelu sezonu nosio Dinamov napad. Zabio je u prvenstvu, kupu, Europa ligi te igrao pod pritiskom gdje je svaki Dinamov kiks odmah velika drama. Musa je bio u odličnoj formi, da, ali meni njegovih 12 golova u MLS-u nema veću težinu od Beljinih 38 kroz cijelu sezonu. To ne znači da Musa nije trebao ići. Već je bio dio repke, zabio je kvalifikacijama i Dalić ga je dobro poznavao. Ali upravo je to kod Dalića uvijek bilo jako važno. On je više vjerovao igračima koji su već bili dio reprezentacije i koji su mu nešto pokazali u hrvatskom dresu. U tome nema ništa čudno. Reprezentacija ne može nakon svaka 2 dobra mjeseca potpuno mijenjati napad, to kužim. Budimir je provjeren, Musa je već bio unutra, Matanović je dobio prilike i igrao dobru sezonu u Bundesligi. Sva trojica imala su normalne razloge za poziv, ali tu se često stvara lažna rasprava kao da je Beljo mogao
mogao ići samo ako nekoga od njih izbaci. Hrvatska je mogla povesti sva 4 napadača jer svaki nudi nešto drugo. Budimir je bio prvi napadač. Matanović je mlađi igrač koji je zabio u Bundesligi. Musa je već dio ekipe, a Beljo iza sebe ima sezonu života. Zato meni nije problem to što je Dalić vjerovao ostaloj trojici. Problem je što Beljo nije dobio nikakvu priliku da pokaže može li biti četvrta opcija ili ponuditi nešto što ostali nemaju. Pogotovo jer se njegova zadnja prava prilika dogodila nekoliko godina ranije, kada je bio potpuno mlađi, manje iskusan i potpuno drugačiji igrač. Nema baš smisla stalno ga gledati kroz ono što je pokazao tada, a zanemariti sve što je napravio nakon toga. Ipak, prije nego što odlučimo da je Beljo morao biti na popisu, treba pogledati još jednu stvar. Je li Hrvatskoj na samom prvenstvu stvarno falio napadač poput njega? Hrvatska na svjetskom prvenstvu u 4 utakmice zabila 6 golova. Znači nije istina da smo bili potpuno bezopasni ili da nismo imali pravoga napadača. Musa je dao gol protiv Engleske, Budimir je zabio protiv Paname. Na kraju smo ispali od Portugala, izgubili 2-1 u osmini finala. Neću previše to komentirati, ima cijeli zasebni video za to. Zato neću prodavati priču da bi Beljo sigurno ušao, zabio 2 gola i odveo nas u četvrtfinale i pobjedili bi Portugal, to nitko ne zna. Možda uopće ne bi igrao, možda mu utakmica protiv Portugala ne bi odgovarala, možda bi promašio istu šansu koju je netko drugi promašio. Najveći problem Hrvatske također nije uvijek bio sam napadač. Možeš u 16-tercu imati Haalanda, ali ako do njega ne dolaze kvalitetne lopte, teško će sam izmisliti gol. Protiv Portugala smo u velikom dijelu utakmice imali problem uopće doći u dobre pozicije. S druge strane, utakmice na velikim turnirima često se prelome samo na jednoj lopti u 16-tercu, jednom centaršutu ili jednom odbijancu koji završi pred pravim igračem. I kad u takvom trenutku pogledaš prema klupi i želiš tamo imati napadača kojem je zabijanje cijele godine bilo normalna stvar, Beljo ti ne garantira gol, nitko ga ne garantira, ali nuditi još jednu mogućnost kad loviš rezultat, kad dobacuješ lopte u 16-terac i kad ti treba netko tko može dobiti duel ili završiti akciju iz jednog dodira. To je ono što je Hrvatskoj možda falilo. Ne pravi napadač, jer Budimir je to mjesto zaslužio. Ne spasitelj koji bi nam riješio Portugal, nego još jedna raspoložena opcija kad utakmica postane kaos i kad ti pod svaku cijenu treba gol. Možemo raspravljati bi li to bilo dovoljno da Beljo završi među 26, ali postoji nešto što je puno teže braniti. Kako smo uopće mogli znati može li nam pomoći kada ga cijele sezone nismo ni probali? Beljo je bio na predpozivu u listopadu 2025. Bio je na širem popisu za prijateljske utakmice protiv Kolumbije i Brazila u ožujku 2026. Bio je i na predpozivu za svjetsko prvenstvo. Znači, cijelo vrijeme bio je blizu reprezentacije, samo nikad dovoljno blizu da stvarno obuče dres i uđe na teren. I to meni nema smisla. Ako misliš da HNL nije dovoljno jak, pozove ga, vidi može li tu formu prenijeti u repku. Ako misliš da je prespor, testira ga u utakmici u kojoj Hrvatska ima loptu i napada protiv zatvorene obrane. Ako nisi siguran kako radi pressing ili može li se uklopiti s našim veznjacima, daj mu jedno poluvrijeme i pogledaj. Za to prijateljske utakmice služe. Nije treba odmah startati protiv Španjolske niti dobiti mjesto u prvih 11. Mogao je ući u zadnjih 20 ili 30 minuta. Mogao je provesti cijelo okupljanje s ekipom da stožer vidi kako trenira, kako se ponaša i kako izgleda uz naše najbolje igrače. Ako nakon toga ne pokaže dovoljno, nema problema. Ostavite ga doma, ali barem ste provjerili. Ovako smo došli na svjetsko prvenstvo bez pravog odgovora na pitanje može li nam pomoći. Jednostavno je odlučeno da ostali imaju prednost, iako je Beljo cijele sezone radio ono što napadač treba raditi. Zabijao golove. I tu je po meni Dalić pogriješio. Ne zato što je vjerovao Budimiru, Musi i Matanoviću, sva trojica zaslužila su biti u ozbiljnoj priči za popis. Pogriješio je jer nije ostavio dovoljno prostora da mu se nametne igrač koji je upravo zabio 38 golova u svim natjecanjima. Dalić je najuspješniji izbornik u povijesti Hrvatske i to mu nitko ne može uzeti. Medalje, finala i sve velike pobjede ostaju, ali to ne znači da je svaka njegova odluka bila dobra. U slučaju Belje najveća greška možda nije to što ga nije poveo na svjetsko prvenstvo. Najveća greška bila je što mu prije toga nije dao novu priliku da pokaže koliko se promijenio.
Je li Beljo morao biti među 26 igrača za svjetsko prvenstvo u Americi? Po meni je trebao, ali mogu razumjeti i suprotnu odluku. Ali igrača od 23 godine koji zabije 38 golova, od toga dobar dio u europskim utakmicama, osvoji prvenstvo i kup te odigra sezonu života, ne možeš cijelu godinu držati na predpozivu bez jedne prave minute. To nije normalno. Možemo pričati sad o kvaliteti HNL-a, penalima, brzini, tranziciji, jakoj konkurenciji. Sve su to pošteni razlozi zbog kojih Beljo nije automatski morao biti prvi napadač Hrvatske. Ali nijedan od njih ne objašnjava zašto nije mogao dobiti barem 20 minuta u prijateljskoj utakmici. Pogotovo sada kada Ante Budimir ima 35 i hrvatska reprezentacija mora početi razmišljati o tome ko će voditi napad u sljedećem ciklusu. Dalić je otišao, a novi izbornik je Slaven Bilić. Beljo ne treba dobiti mjesto zato što igra za Dinamo. Ne treba mu nitko ništa pokloniti. Samo ga pozovite, dajte mu minute i pustite ga da pokaže zaslužuje li biti tamo. Ako se slažete, pretplatite se na kanal jer dolazi još ovakvih analiza hrvatske reprezentacije, Dinama i svega što se događa u našem nogometu. A u komentarima napišite, biste li vi Belju vodili na svjetsko prvenstvo i biste li zbog njega nekoga ostavili doma ili bi poveli sva 4 napadača?